99 staklenih tegli napunjene su zemljom iz 99 masovnih grobnica. Na poklopcu svake piše naziv grobnice, njene koordinate, vrijeme otkrivanja i broj pronađenih žrtava. Prazne staklenke koje lebde u zraku simbolizuju neotkrivene grobnice oko 760 žrtava. Išla sam sama, obišla skoro sve grobnice. Nažalost, nisam mogla, do nekih se ne može stvarno doći, ali je zemlja sva sa prostora gdje su bile masovne grobnice. Ovdje imamo i teglu i kamenje sa koričanskih stijena koje predstavljaju te žrtve. Fotografije su slike žrtava iz Šejkovače koje imamo. Prijedor ima 3176 žrtava u Šejkovači, imamo samo 1822 fotografije, to je sve što imamo. I ovo je prilika svakako i oni koji znaju gdje se nalazi i jedna kost i jedna masovna grobnica da kažu ti su ljudi ubijeni. Instalacija Dokaz uklopljena je u muzejsku postavku koja svjedoči o prijedorskim žrtvama. Među njom je i majica Senada Mujkanovića, kojeg je majka tražila više od dvije decenije. Senad će 27 godina nakon strijeljanja na koričanskim stijenama sutra naći konačan smiraj. Cijelo vrijeme dok ta majica nije došla u muzej, njegova majka je svaki dan tu majicu mirisala. I ta postavka nosi naziv Majica koja miriše na mog sina. Instalacija Dokaz Anite Zečić bit će dio stalne postavke muzeja. Autorica najavljuje da će je 6. avgusta na godišnjicu zatvaranja postaviti i u bivšem logoru Omarska.